Dobar dan svima, nalazimo se u studiju Grafičke škole u Zagrebu. Osobita mi je čast da mogu u našem društvu pozdraviti ravnatelja Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odrasli, gospodina Milu Živčića. Povod za dolazak gospodina Živčića i za ovaj razgovor je prvi Europski tjedan strukovnog obrazovanja koji se na ovaj način Grafička škola obilježava i na neki način htjeli smo to uveličati i sa razgovorom sa ravnateljem da nas evo informira malo o nekim novostima i općenito o ovom prvom tjednu. Gospodine Živčić, drago nam je da ste došli u naš studio, pa evo ako možemo početi naš razgovor da malo nešto kažete o ovom prvom tjednu strukovnog obrazovanja. Do sada nismo obilježavali. Pa, zapravo jedna zanimljiva činjenica da je inicijativa došla od strane Europske komisije. Dakle, radi se o Europskom tjednu vještina stečenih u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Taj Europski tjedan provodi se po sloganom "Otkri svoje talente", što se meni čini da je jedna dobra poruka ne samo učenicima strukovnih škola, nego mislim da je dobra poruka svima nama koji radimo u strukovnom obrazovanju, jer jedino na način da otkrijemo i upotrijebimo sve svoje talente, možemo učiniti korak dalje, odnosno neki novi napredak unutar samog strukovnog obrazovanja i njegova razvoja. Mi smo kao škola, evo ako mogu se pohvaliti, ovaj tjedan obilježili i sa izložbom učeničkih radova, odnosno fotografija. Svi učenici su informirani, imali smo i sastanak strukovnog vijeća, razgovarali smo o tome i upravo naše razmišljanje, ali i naša zanimanja idu u pravcu otkrivanja talenata i sposobnosti učenika i sigurno da je ovakav tjedan dobrodošao i da ga podržavamo. Ono što bih htio pitati vezano još uz taj prvi tjedan, agencija je prošli tjedan organizirala i jedan simpozij, pa evo možda nekoliko riječi o tome. Agencija je na neki način htjela isto sudjelovati zapravo u tom obilježavanju Europskog tjedna vještina na način da smo organizirali konferenciju, odnosno stručni skup za ravnatelje strukovnih škola u Hrvatskoj. Namjera nam je bila zapravo s jedne strane potaknuti ravnatelje, potaknuti škole da se priključe obilježavanju ovog tjedna na neki način da senzibiliziraju sve u školi u okviru tih aktivnosti, ali mislim da nam je svima skupa zajedno puno veća namjera senzibilizirati uopće društvo oko važnosti i oko svih onih prednosti koje strukovno obrazovanje donosi sa sobom. Dakle, mi smo svjesni činjenice da strukovno obrazovanje nema onaj ugled koji bi trebao imati, koji zaslužuje i koji zapravo jest na neki način stvaran, ali nedovoljno prisutan u javnosti. I upravo je ovaj Europski tjedan dobra prilika zapravo da se pokaže koliko je strukovno obrazovanje važno, koliko ono zapravo daje cijeli niz dobrih prilika mladim ljudima koji upišu različite programe strukovnog obrazovanja. Pa na kraju krajeva to je i dobra prilika da ukažemo i na važnost škola i da ukažemo i na cijeli niz teškoća s kojima se škole susreću, jer strukovno obrazovanje je daleko skuplje nego ostali oblici obrazovanja. Da, slažem se sa vama. Upravo na tom skupu je bilo istaknuti primjer nekih zapadnoevropskih zemalja gdje učenici prije odabiru strukovnu školu nego gimnaziju. Ja se nadam da će doći vrijeme kad će to i kod nas postati neki standard, odnosno kad će strukovno obrazovanje biti prepoznato u odnosu na gimnazijsko, prije svega od strane roditelja. A ja mislim da trebamo zapravo svi zajedno. Tu ja se iskreno nadam da će agencija biti u narednom razdoblju od pomoći. Dakle, mi moramo napraviti puno veći pritisak, pa čak i prema cjelokupnom nacionalnom medijskom prostoru, gdje se za tu vrstu obrazovanja jednostavno daje premalo prostora. Dakle, mi moramo znati da naši učenici postižu iznimne rezultate na različitim međunarodnim natjecanjima, kod različitih organizatora i to se uopće ne učini dovoljno vidljivim kad su u pitanju nacionalni mediji. Dakle, ima tu puno posla, ima tu puno prostora
da se zapravo strukovnom obrazovanju daju veće šanse, daje veća prepoznatljivost, a onda se nadamo da će onda i svi skupa od djece do odraslih shvatiti zapravo da u tome leži jedno bogatstvo koje svaki učenik može ponijeti sa sobom kad završi tu školu. Evo, mi razgovaramo u studiju grafičke škole u kojim je jednim dijelom opremljen i novcem kroz europske projekte, pa ja bih zamolio, evo, iskoristio priliku da nam je ravnatelj ovdje, pa da malo i sam iznese možda neki podatak koliko to Agencija za strukovno obrazovanje doprinosi kroz europske projekte, jer zaista mislim da su ono što čini agencija je zaista hvale vrijedno, i ako bi mogao eto iznijeti svoje mišljenje, da je to zaista možda agencija koja je najviše novaca iz europskih fondova povukla. Evo, može zvučiti neskromno, ali neka i zvuči tako. Doista, mi smo jako ponosni na tu našu ulogu. Dakle, mi smo među prvima zapravo se dovoljno ekipirali da bismo mogli i sami projektno razmišljati, izrađivati, provoditi projekte. Međutim, paralelno sa tim smo pripremali i ustanove iz sustava jednako tako da budu spremne i pisati i provoditi projekte. I ono s čim se mi stvarno možemo pohvaliti, da evo u tom proteklom razdoblju kroz različite projekte što samih strukovnih škola, gdje su dakle bile prijavljene različite grant sheme, je u strukovno obrazovanje do sada uloženo 17 milijuna eura, što nije mali novac, ali s druge strane ne bi toga bilo da nije bilo proaktivnih škola, ne bi toga bilo da nije bilo proaktivnih ravnatelja. Dakle, između ostalog i vi i ova škola ovdje ste taj primjer dobre prakse. Dakle, ne bi se to dogodilo da vi zajedno sa svojim timom niste imali dovoljno hrabrosti upustiti se u to, jer nije lako niti kreirati projekt, nije ga lako napisati, još ga je teže provesti, još je teže opravdati zapravo sve te troškove, i svaka škola koja je to učinila zapravo zaslužuje čestitke, s obzirom da smo u jednoj takvoj školi. Evo, moje čestitke vama i vašim djelatnicima. Dobro, ja se zahvaljujem. Moram unaprijed reći da nismo dogovarali uopće ni pitanja, kamoli komentare ovog intervjua. Ja bih zamolio, evo, još jednu stvar, a to je da možda malo se okrenemo budućnosti. Kakvi su planovi dalje što se tiče agencije, što se tiče nekih projekata, vezano i uz možda neku kurikularnu reformu, nastavak nje, znači što je ono što agencija priprema u nekako skorije vrijeme ili možda u nekom dužem vremenskom periodu? Ono gdje smo mi izgubili određeno vrijeme, dakle, mi smo izgubili definitivno jednu godinu što se tiče tih nekakvih projektnih aktivnosti, iz razloga što je Europska komisija blokirala sredstva u operativnom programu Učinkoviti ljudski potencijali u iznosu od 85 milijuna eura, iz jednostavnog razloga što strategija obrazovanja, znanosti i tehnologije nije na dovoljan način naglasila zapravo ulogu i razvoj strukovnog obrazovanja, i onda je na neki način uvjet bio da se donese jedan posebni program, i on je donešen. Dakle, u rujnu prošle godine donešen je program razvoja strukovnog obrazovanja. U rujnu ove godine donešen je program razvoja strukovnog obrazovanja i osposobljavanja, koji onda kao takav, nakon izrade donošenja akcijskog plana za njegovu provedbu, se mi nadamo da će komisija odblokirati ta sredstva, i to nama otvara jednu novu veliku mogućnost kreiranja različitih projekata. Ono na čemu ćemo mi raditi je da ćemo dio projekata, odnosno dio sredstava, povlačiti mi u smislu razvoja novih kurikuluma, dakle u smislu na neki način nastavka kurikularne reforme. Namjerno govorim nastavka jer vjerujem da se sjećate, kroz jedan IPA projekt razvijeno je 25 novih kurikuluma. Dakle, to je bila neka mini kurikularna reforma koja je već učinjena tamo 2012. godine. Dakle, mi smo spremni nastaviti tu priču u svim sektorima sa svim kurikulumima i vjerujemo da ćemo za to naći sredstva među tih 85 milijuna eura, ali jednako tako planiramo isto otvorene pozive, odnosno grant sheme prema školama, i otvoriti isto tako relevantne izvore novca za one škole koje su spremne nastaviti posao koji su već prije toga započeli i dokazali da znaju raditi, a to je kroz projekte financirati
ili razvoj nekakvih školskih kurikuluma ili u onom dijelu gdje to bilo bude moguće i opremanje same škole. Evo, sad smo se nešto dotaknuli i te kurikularne reforme. Da li agencija, osim kroz projekte u tom reformu obrazovanja, ali možda i s nekim prijedlozima, sudjeluje, ajmo reći to tako, i van nekakvih projekata, sugestijama, prijedlozima prema ministarstvu? Ma, apsolutno da. Dakle, čak i u onom razdoblju dok je trajala zapravo cjelovita kurikularna reforma i dok se radilo na izradi prijedloga nacionalnog kurikuluma za strukovno obrazovanje, agencija je sudjelovala i davala nekakva svoja mišljenja, sugestije što bi i na koji način bi taj dokument trebao izgledati. On je bio otvoren javnosti, on je bio u javnoj raspravi, svima je bio dostupan. Dakle, u tom smjeru neovisno od projekata, mi nastojimo i nastavljamo svakodnevno djelovati u tom cilju i na kraju krajeva to nam je propisano zakonom, dakle razvoj i praćenje strukovnog obrazovanja. Pitanje je samo koliko za neke aktivnosti imamo ili nemamo novca. Vi znate da je državni proračun vrlo siromašan kad je u pitanju obrazovanje, no. I tu smo mi iznimno ograničeni. Agencija na razini godine ima 80.000 kuna za razvoj strukovnog obrazovanja. Vjerujem da znate što se sve može učiniti tako da. Puno novca kao što je 80.000 kuna. Evo, ja bi sa ovime završio i zahvalio ravnatelju na izdvojenom vremenu. Saznali smo i čuli nešto o funkcioniranju agencije. Zahvaljujem se na lijepim riječima upućenih našoj školi i evo i mi se nadamo isto da ćemo u skorom vremenu participirati na sljedećim projektima. Prije svega mislim na nove projekte iz područja obrazovanja odraslih i pismenosti i da ćemo na taj način i doprinijeti i kvaliteti škole, ove škole i općenito strukovnog obrazovanja. Ja ne znam da li bi mogli neki recept izvući iz svega i možda neku preporuku na koji način to strukovno obrazovanje još dodatno popularizirati. Ne znam, jel postoji kakva još dodatna ideja, prijedlog? Pa, mislim, vidjet ćemo. Treba ozbiljno promisliti zajednički, raditi na nekakvim promotivnim aktivnostima. Ja nekako vidim vrlo ozbiljnu ulogu agencije u tome i mi ćemo nastaviti na tome raditi. Dakle, mi smo ove godine pokrenuli projekt koji se zove Promocija cjeloživotnog učenja. Većim dijelom je projekt fokusiran na obrazovanje odraslih, ali ne isključujemo u tom smislu nikako strukovno obrazovanje, upravo suprotno. Dakle, strukovno obrazovanje je upravo najbolji primjer kako nema prekida obrazovanja. Dakle, svi ovi mladi ljudi koji se sada nalaze sa drugih strana ovih kamera, ovih slušalica i svega ovoga što se nalazi oko nas, svi ti mladi ljudi sada pohađaju ovu školu, ali svima njima treba biti jasno da njihovo učenje ne prestaje ovdje u ovoj školi, nego će se oni morati zapravo cijeli svoj profesionalni život na neki način usavršavati i stalno učiti, jer razvoj tehnike i tehnologije se nevjerovatno velikom brzinom udvostručuje, utrostručuje itd. I jednostavno, ukoliko želite biti dobri u svome poslu, ne možete prestati učiti, pa prema tome nekakva moja poruka i učenicima ove škole ili učenicima općenito, nastavite učiti, sada možda ne mislite tako, ali znanje koje steknete je najveće bogatstvo. Najbolji auto na svijetu možete razbiti, ostati bez njega, najveću kuću na svijetu vam može pogoditi bomba, ali znanje koje imate, vještine koje imate možete prenositi iz kontinenta na kontinent i gdje god dođete bit ćete najbolji. Zato vam je znanje najveće bogatstvo i onda iskoristite jednu ovakvu dobru školu kao što je ova i steknete što više znanja i vještina. Šteta bi bilo ovu lijepu završnu riječ pokvariti sa bilo kakvim pitanjem. Evo, ja se zahvaljujem gospodinu Živčiću što je našao vremena da dođe u našu školu i nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti. Hvala vam na pozivu, da pače. Hvala.